Koliko je slučaj Banjska otežao pregovaračku poziciju Beograda? Da li će Ohridski sporazum postati deo pregovaračkog procesa i samim tim uslov za prijem Srbije u Evropsku uniju? Tu mogućnost obelodanio je predsjednik države u intervjuu u NIN-u i podsjetio da je više puta rekao šta je to što Srbija prihvata, a šta ne, kao i da je u Narodnoj skupštini rekao da prijem Kosova u Ujedinjene nacije ne dolazi u obzir. O tome razgovaram sa Dragišom Mijačićem, koordinatorom radne grupe Nacionalnog konventa Evropske unije za poglavlje 35 koje se tiče i Kosova i Metohije. Dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Interpol je, čuli smo, raspisao poternicu za Milanom Radoičićem i još 11 osoba u slučaju Banjska. Kome je to poruka? Prosto je bilo očekivano da će kosovske vlasti preko UNMIK-a raspisati Interpolu poternicu. To se desilo danas, tako da nije iznenađenje, iako je možda došlo sad na neki način da mnogi ljudi prosto nisu očekivali takav jedan potez, ali zaista prištinska strana sprovodi istragu o tom događaju. Došlo je do nekih operativnih podataka i verujem da je to bila osnova za podizanje ove poternice od strane Interpola. O tome smo razgovarali pre 2 meseca, tada je bilo aktuelno, međutim nije sljedeća stvar. Postoji mogućnost da Ohridski sporazum Beograda i Prištine postane deo pregovaračkog poglavlja 35, zapravo uslov praktično za prijem Srbije u Evropsku uniju. Predsjednik kaže da to traže 2 države. Da li vi znate koje? Pa mislim da ovdje, umjesto da licitiramo koje zemlje traže tako nešto da se desi, moramo pročitati Ohridski sporazum. U tački 3 jasno stoji da će evropski pregovarači, pre svega Lajčak, hitno raditi na inkorporiranju odredbi Briselskog i Ohridskog sporazuma u poglavlje 35. To se nije desilo od marta mjeseca kada je postignut Ohridski aneks do danas, ali smo svi znali da u decembru, kada bude zasedao Evropski savjet, da će to pitanje doći na dnevni red i da će prosto doći do operacionalizacije onoga što je već prihvaćeno. Opet kažem, 3. tačka u Ohridskom aneksu upravo o tome govori. Tako da ovo nije iznenađenje i mislim da to nije samo da traže 2 zemlje, nego traže većina zemalja Evropske unije. Bivši posrednik u dijalogu Robert Cooper kaže za Glas Amerike da protivljenje tome da Ohridski sporazum upravo bude deo poglavlja 35 zatvara vrata članstva Srbije u Evropskoj uniji. S druge strane, Beograd je protiv toga da Kosovo bude članica Ujedinjenih nacija. Koliki je onda zapravo manevarski prostor? Pa manevarski prostor je jako mali, imajući u vidu da je predsjednik Vučić prihvatio odredbe Ohridskog sporazuma, što možemo vidjeti iz izjave Josepa Borrella, koji je rekao da su se 2 strane složile da tekst koji je njima predočen, da on neće imati potrebe za daljim menjanjem. Tako da negde na taj način Evropska unija je dobila instrukcije, to jest Evropska komisija i pregovarači, dobili su instrukcije da to inkorporiraju u poglavlje 35, koja je jedna redovna procedura. Predsjednik Srbije zaista jeste rekao šta su crvene linije, ali te crvene linije nisu ispregovarane niti su stavljene u taj dokument. U samom Ohridskom sporazumu stoji da Srbija se neće protiviti članstvu Kosova u međunarodnim organizacijama. Taj sporazum ne podrazumeva, to jest ne navodi Ujedinjene nacije specifično, već daje tu generalizaciju u međunarodnim organizacijama. A da li se tako čita? Pa, opet kažem, predsjednik se složio sa tom jednom krilaticom, nije izrazio u toku pregovaračkog procesa, nije izrazio bojazan ili protivljenje takvoj jednoj formulaciji, tako da sve naknadno što on kaže po tom pitanju je deo ili predizborne kampanje ili deo neke naknadne pameti koja u ovom trenutku jako teško je materializovati kroz neke dalje pregovore. Sad, različita tumačenja sporazuma Beograda i Prištine neretko prave probleme na terenu upravo ljudima koji tamo dole žive. Bilo je velikih incidenata zbog registarskih tablica, da bi se sada gotovo u tišini na severu Kosova i Metohije menjale tablice, odnosno Srbi bi uzimali tablice Kosova. Zašto se ne oglašava Beograd, koji je tvrdio da neće odustati upravo od ovog pitanja, od tablica koje izdaje MUP Republike Srbije? Pa bojim se, to je više pitanje za predstavnike vlasti u Srbiji. Mi možemo samo da tumačimo. Moje tumačenje je da nakon Banjske ta taj neki mehanizam otpora prema nekim tehničkim pitanjima, kao što je pitanje vezano za registarske tablice, prosto je nestao. Negde Srbija je morala da pokaže svoju konstruktivnost i otuda ne postoji jasno protivljenje od strane republičkih organa kao instrukciju narodu da ne uzme ove tablice. Negde su oni ostavili te ljude bez ikakvog odgovora, što je možda i najtragičnije u celoj ovoj situaciji. Dakle, drugim rečima, da li je pregovaračka pozicija Srbije sada lošija? Pa nakon Banjske svakako da je lošija po nekim pitanjima, ne po svim, ali po nekim pitanjima. Ali upravo i po tablicama. Po pitanjima tablice odlučilo se da će da se bude fleksibilnije. Negde neka tehnička rješenja koje su se desile umeđu vremenu, naročito vezano za preregistraciju vozila javnih institucija Republike Srbije, su negde i doprinele da kada je u pitanju preregistracija vozila građana, da tu se bude fleksibilniji, a kada je u pitanju preregistracija vozila javnih institucija, tu se već našlo neko rješenje i otuda mislim da Beograd svojim ćutanjem je poslao poruku kosovskim Srbima koji imaju tu vrstu tablica da prosto se preregistruju na kosovske tablice. Ovdje moram reći da se tu oko tih tablica, zaista to je jedno veliko pitanje, ali se i veštački podigla neka prosto debata oko tih tablica. Uvijek je moglo da se nađe i neko drugačije rješenje. Na kraju je nađeno jedno klasično rješenje u rješavanju ovakvih slučajeva, a to je kroz jednu ćutnju i kroz zaborav da prosto ljudi dođu u situaciju da ne znaju šta da rade sa svojim. Beograd upravo te ljude zbunjuje i kada je reč o lokalnim izborima, posljednjih dana Srbi sa severa Kosova i Metohije pokušali su peticijom po administrativnom uputstvu Prištine smene gradonačelnike u 4 opštine. Da li je to pravi način s obzirom na to da kosovske institucije sada prebacuju odgovornost za dalji postupak? Pa vidite, tu peticiju su pokrenuli aktivisti Srpske liste, tako da je to negde i odgovor Beograda na sve ono što se dešavalo po pitanju organizacije kosovskih izbora. Negde je postojao taj neki problem da li će ti izbori biti organizovani smenama postojećih gradonačelnika ili prikupljanjem potpisa. Kosovska strana je bila prilično striktna da želi da vidi prikupljanje potpisa pre nego smenu. Međutim, kada su ovi aktivisti prikupili taj prvi deo potpisa 20% i predali aplikaciju, videlo se da kosovska strana zaista nije spremna da administrativno procesuira to i oni su se našli u jednoj nezavidnoj situaciji juče, što je svakako jedan veliki faul kosovske vlade u celoj ovoj priči oko buduće organizacije lokalnih izbora. Koja je sada zapravo adresa? Da li bi za Srbe bilo korisno da učestvuju na kosovskim lokalnim izborima i da se na taj način vrate u institucije? Pa vidite, mislim da učestvovanje Srba na kosovskim izborima i organizaciju tih izbora, to je prosto neminovnost i to je deo i ovih pregovora. Mi znamo i odredbe Evropske komisije i Savjeta Evrope od 3. juna da se traži ponovo organizacija tih izbora i da Srbi bezuslovno učestvuju u tim procesima, tako da ovdje više nije pitanje da li će Srbi učestvovati, oni će svakako učestvovati u kojoj meri budu želeli. Znači, bit će neko ko ne želi individualno, ali kolektivno svakako će doći instrukcija Beograda da se učestvuje na tim izborima, ali je sad više pitanje kada će ti izbori biti organizovani. Kada ih vi očekujete? Pa iskreno ovdje sad sljedeća godina će biti jako izazovna godina, ne toliko zbog odnosa Beograda i Prištine, nego zbog izbora koje će biti u Evropskom parlamentu i izbora u Sjedinjenim Američkim Državama. Negdje jedna i druga strana taktiziraju u odnosu na te izbore. Evropski i američki pregovarači vrše pritisak da do izbora na severu Kosova dođe u prvim mjesecima sljedeće godine, to je negdje na proleće, a dok verujem i Priština i Beograd očekuju da će se to desiti nakon američkih izbora. Tako da sljedeće godine imat ćemo jako puno i incidentnih situacija i političkih kriza, a sve će biti cilj čekanja rezultata izbora u Americi. Pratimo i razgovarat ćemo ponovo. Najljepše vam hvala. Hvala i vama. Gost Markera bio je koordinator radne grupe Nacionalnog konventa Evropske unije za poglavlje 35, Dragiša Mijačić.